Još Hrvatska ni propala dok mi biramo, bez zabrana, straha, srama, zato se borimo. Još su naša tijela naša, mi ih branimo, po vicima sa oltara odjeb šaljemo. Ura, nek se ori, licemjeri najgori, ura, nek se ori, to vam Štraca govori. Još Hrvatska nas ne voli, sve to vidimo, dok u nama ima daha mi govorimo. Još se šutnja zlatom plaća dok mi trpimo, još svi ljudi nisu braća dok prava nemamo. Ura, nek se ori, bez cenzure govori, ura, nek se čuje, hrvatskom odjekuje. Ura, nek se ori, solidarno govori, ura, nek se čuje, hrvatskom odjekuje. Bile na prvim linijama borbe za pravednije društvo. Hoćete li nam se pridružiti danas? U ime slobodnog odlučivanja o rađanju, u ime očuvanja naših reproduktivnih prava, u ime borbe za kvalitetni javni sustav zdravstvene zaštite. Naše su prava krvavo izborena i na nama je da ih obranimo. Svjesni smo da ta borba neće biti laka, ali svoju borbenu povijest i socijalističko nasljeđe nećemo zaboraviti. Smrt fašizmu! Smrt fašizmu! Sloboda narodu! Danas smo govorile o pobačaju i pokazale kako smo spremne i spremni solidarno se boriti. Ne samo za očuvanje postojećeg zakona o pobačaju, već i stvaranje uvjeta u kojima će pobačaj biti dostupan svim ženama, bez obzira na njihov ekonomski i društveni status. Dok čekamo reviziju zakona iz 1978. svjesne preporuka Ustavnog suda, stava ministra zdravstva i poražavajuće situacije u javnim bolnicama, jasno nam je što moramo tražiti. Jasno nam je jer učimo iz socijalističkog nasljeđa, borbe naših drugarica i ostvarenih rezultata. Izborenog ustavnog prava na pobačaj, a potom zakona koji je na snazi već 40 godina. O pobačaju se i dalje mora govoriti u javnosti. Kao važno političko, društveno i zdravstveno pitanje uvijek je bio tema javnih rasprava. I to je razlog zbog kojeg znamo posljedice kriminalizacije pobačaja i stigmatizacije žena, ignoriranja socijalnih indikacija, uvođenja komisija i savjetovanja te nepostojanja adekvatne zdravstvene skrbi. Posljedice su uvijek snosile žene, njihovo zdravlje i njihovi životi. Kada govorimo protiv restriktivnih zakona koji otežavaju ili postupno kriminaliziraju pobačaj,
Sjećamo se svih onih žena koje su osuđene i pogubljene ili su izdržavale višegodišnje kazne jer su pobacile, pomogle drugoj ženi pri pobačaju ili samo podijelile savjet. Sjećamo se i babica i liječnika osuđenih na robiju jer im pružili stručnu pomoć ženi koja je odlučila prekinuti trudnoću. Komisija koje su donosile i diskretne odluke o životima žena, zabranjujući im pobačaj ako se nisu uspjeli jednoglasno dogovoriti, a često ne dajući suglasnost udanim ženama, neudanim ženama za koje su procjenjivali da imaju uvjete za roditi, te onima koje su dolazile prečesto po njihovom mišljenju. Borba za pobačaj nije se vodila odvojeno od drugih borbi. Ona je gradila temelje politike planiranja porodice u 60. i 70. godinama, zajedno sa zahtjevima za pripadajuću zdravstvenu skrb prije, tijekom i nakon poroda, bolnice, rodilišta, jaslice, vrtiće, dječje domove i škole. Ove zahtjeve već uzimamo iz govora Vide Tomšić 1940. godine na 5. zemaljskoj konferenciji Komunističke partije Jugoslavije kada govori o borbi za pravo na pobačaj kao dijelu šire borbe radničke klase. Ta je borba bila usmjerena protiv nepravednih i licemjernih zakona koji su pretežno pogađali žene slabijeg ekonomskog statusa, ne dajući im drugog izlaza osim ilegalnog pobačaja. Pobačaja koji se najčešće izvodio u nehigijenskim uvjetima, nestručno izveden, s uvijek prisutnom opasnosti od smrti. Historijat borbe za pobačaj nam potvrđuje ono što nam trenutni politički moment nalaže. Pobačaj mora biti besplatan jer je jedino tako dostupan svim ženama, neovisno o ekonomskim i društvenim uvjetima u kojim žive. Stoga vas danas pozivamo da marširate s nama, ali da se nakon toga solidarno borite za besplatan i dostupan pobačaj, baš kao što su se naše drugarice u prošlom stoljeću borile za isti cilj, zajedno sa solidarnim zdravstvenim radnicama i radnicima, drugarima i organizacijama. Moramo platiti iznos koji je veći od minimalne neto plaće u Hrvatskoj. Kako možemo reći da je pobačaj u Hrvatskoj dostupan? Kome je dostupan? Trenutno samo ženama koji imaju dovoljno novca da ostvare svoje pravo na pobačaj. Što je sa životima ostalih? Što je sa ženama koje su na minimalcu? Nezaposlenim ženama, ženama koje rade u nesigurnim uvjetima, studenticama, ženama bez zdravstvenog osiguranja, ženama iz ruralnih područja, ženama s djecom bez podrške obitelji i šire zajednice, tražiteljicama azila, svima onima koje nemaju stvarni izbor. Žena ima pravo na odlučivanje o vlastitom tijelu i životu, ali već neko vrijeme upozoravamo da o pravu na prekid ili iznošenje trudnoće ne možemo govoriti samo u kontekstu autonomije ženskog tijela. Razlog je jednostavan. Malo mi vrijedi što imam pravo ako ostvarivanje tog prava košta. Malo mi vrijedi što imam pravo pobaciti ako jedva dolazim do osnovnih informacija o pobačaju. Ako ne uspijevam pronaći liječnika ili liječnicu koji pobačaj želi obaviti. Ako doživljavam posramljivanje na svakom koraku. Ako nemam novca za to. Malo mi vrijedi pravo na izbor kad, ako i želim roditi, djetetu ne mogu priuštiti kvalitetnu zdravstvenu skrb i obrazovanje, raznoliku prehranu, adekvatan stan. Ponavljamo, pravo na pobačaj ne podrazumijeva isključivo žensko pravo na odlučivanje o vlastitom tijelu. Pitanje pobačaja nužno je povezati s pitanjima javnih vrtića i jaslica, rodiljnih i roditeljskih naknada, javno dostupnog zdravstva i školstva, kvalitetnih menzi i studentskih domova, sigurnih radnih mjesta, solidarnih stambenih i mirovinskih fondova. Pitanje legalnog, javno dostupnog i besplatnog pobačaja, pitanje je kvalitete života žena, ali i pitanje kvalitete života u Hrvatskoj općenito. I zato, kao feministkinje, glasno tražimo pravo na pobačaj, glasno tražimo svima dostupnu zdravstvenu skrb, glasno tražimo život u kojem nemamo izbor isključivo na papiru.
ključni alat manipulacije s dostupnošću pobačaja u Hrvatskoj. U ovom trenutku 54% ginekologa i ginekologinja poziva se na priziv savjesti. Stoga s pravom tvrdimo da je pobačaj u Hrvatskoj, iako legalan, nedostupan. I dok broj prizivača iz godine u godinu raste, rastu i koruptivne prakse, poput obavljanja pobačaja u privatnim klinikama po znatno višim cijenama. Priziv savjesti tako postaje alat privatizacije zdravstvenih usluga. Ako žena zbog priziva savjesti nema pristup pobačaju u sustavu javnog zdravstva, prisiljena je obratiti se privatniku i platiti uslugu, makar ilegalno. Kroz taj obrazac priziv savjesti istovremeno kriminalizira pobačaj i jača društvenu stigmu. Ako je pobačaj obavljen ilegalno, u privatnoj klinici, žena neće javno govoriti o svojim iskustvima. Među pričama žena koje su anonimno progovorile o iskustvu pobačaja u Hrvatskoj, prikupile smo i ovu, koja jasno sažima sve navedeno. U bolnici u mom gradu nitko ne radi pobačaj. Posudila sam novac i otišla u privatnu kliniku u drugi grad. Roditelji nisu smjeli saznati. Nitko nije smio saznati, jer se od žena očekuje da preuzmu ulogu majke, pa kad se odluče na pobačaj, suočene sa stigmatizacijom, neodobravanjem, ponižavanjem, a ponekad i prisiljavanjem na rađanje. Priziv savjesti liječnika, kao oblik institucionaliziranog neodobravanja pobačaja, krši ili dokida pravo pacijentice na pristup zdravstvenoj usluzi. Pravo koje predstavlja jedno od temeljnih medicinskih načela. Pritom treba naglasiti da priziv savjesti kao koncept nije reguliran međunarodnim dokumentima ili standardima ljudskih prava. Definiran je kroz niz zakona i etičkih kodeksa, što omogućuje višestruko tumačenje, a samim time i zlouporabu. Spomenimo i to da se u Hrvatskoj prizivači javnim novcem plaćaju za posao koji ne obavljaju, da se ne provjeravaju razlozi za korištenje priziva savjesti, kao i to da se ne provjerava prebacuju li dio svog rada na privatnu praksu. Priziv savjesti stvara klimu u kojoj se o pobačaju raspravlja u moralizatorskom okviru. Pitanje pobačaja svodi se na lažnu dihotomiju života i smrti, a odluku o pobačaju želi se prikazati kao individualni odabir svake od nas, isključujući tako društveni, ekonomski i politički kontekst. Takva praksa, osim stigmatizacije, ima dublje posljedice na živote žena. Izlaže nas nepotrebnim periodima čekanja, pa tako i nesigurnijim zahvatima. Prisiljava nas na obavljanje pobačaja u privatnim klinikama, a time nas potencijalno dovodi u smrtnu opasnost zbog izvođenja zahvata u ilegalnim i nesigurnim uvjetima. U posljednjih 10 godina kontracepcija nije postala besplatna, seksualni odgoj nije zaživio u školama, a plaće zasigurno nisu porasle. Ipak, broj pobačaja opada. To ne znači da je broj žena koje planiraju roditeljstvo raste. To znači da je dio žena pobacio u inozemstvu, dio ilegalno u privatnim klinikama, a dio pod različitim pritiscima rodio. Pravo na pobačaj, odnosno pravo na prekid trudnoće, ali i na planiranje trudnoće, jeste zdravstvena skrb, a zdravstvena skrb je ljudsko pravo. Društveno odgovorna zdravstvena skrb uključuje svima dostupno seksualno i zdravstveno obrazovanje, besplatne osnovne ginekološke pretrage i terapije, kao i besplatnu kontracepciju. Boreći se za reproduktivna prava, borimo se i za besplatno, kvalitetno i solidarno javno zdravstvo. Borimo se za predškolski odgoj i obrazovanje, za sigurna radna mjesta, za solidarnu stambenu politiku, za sve ono nužno, za siguran život svim ljudima u ovom društvu. I obratno, boreći se za solidarne, javne i svima dostupne socijalne servise, borimo se i za pravo žene da donese odluku koja se tiče njenog tijela, njenog zdravlja i njenog života.
Ekonomska kriza, društvene promjene, gubici na tisuće radnih mjesta, neadekvatno plaćeni poslovi i nesigurni oblici rada, gubitak radničkih prava, što se uvijek posebno prelama na ženama i ženskom radu, gubitak socijalnih servisa i na koncu gubitak sigurnosti. Sve to su u ovom trenutku već kritični društveni problemi, a gubitak dostupnosti zdravstvenih usluga udara u same temelje naše egzistencije. Povlaštena klika zarađuje ili želi zaraditi još više na ljudskoj nesigurnosti. Već dugo govorimo o takozvanoj puzajućoj privatizaciji zdravstva. Riječ je o namjerno postupnom prelasku koji vodi do potpunog gubitka javno-zdravstvenog sustava. Ovo što sad imamo rezultat je sustavnih politika svih dosadašnjih vlada uz asistenciju crkve i umreženih neokonzervativnih grupacija i organizacija. Svi ti potezi, poluge, reforme doslovno su izdaja i odustajanje od zdravlja naroda, izdaja reproduktivnog zdravlja žena. Postalo je očito da puzajuća privatizacija zdravstvene skrbi stvara nekvalitetno, nehumano, nesolidarno, nedjelotvorno i skupo zdravstvo. Novi prijedlog zakona o zdravstvenoj zaštiti kojeg je vlada krajem lipnja uputila u saborsku proceduru i koji potiče daljnji proces komercijalizacije i privatizacije zdravstva je skandalozan. I o tome treba govoriti više i pružiti otpor. Takav zakon predviđa potpunu privatizaciju primarne zdravstvene zaštite, što bez daljnjega vodi kraju javnog zdravstva. To znači i ukidanje domova zdravlja kao nositelja zdravstvene zaštite, koja se opravdano smatra primarnom. Uz obiteljsku medicinu, stomatologiju i pedijatriju, ginekologija je dio primarne zdravstvene zaštite i tako treba biti i ostati. Pravo na pobačaj je društveno i političko pitanje i za njega se moramo boriti kroz sve mehanizme borbe za pravednije i egalitarnije društvo. Priziv savjesti, liste čekanja, dehumaniziran odnos prema pacijentima, a posebno prema pacijenticama u ginekološkim ordinacijama i u rađaonama, nedostatak potrebne opreme i stručnog liječničkog kadra, sve te poluge kojima se urušavaju zdravstvena prava nisu slučajne. Posljedica su sustavne državne politike kojom se polako, ali sigurno potkopava i uništava javno zdravstvo, kako bi manjina mogla ostvarivati profit. Na kraju želim naglasiti da je dehumanizirajući odnos prema ženi, a kojega je dio i odnos prema ženi kao prema pacijentici, posebno u domeni reproduktivnog zdravlja, posljedica duboko ukorijenjenog patrijarhata koji je uvijek ruku pod ruku s vladajućom klasom nastojao poniziti i obezvrijediti žene, ne bi li dokinuo njihovu društvenu snagu. To je praksa u kojoj se nasilje nad ženom provodi i kad rađa, i kada ne želi ili ne može roditi, bilo zbog materijalnih ili bilo kojih drugih uvjeta i okolnosti. Provodi se, kao što dobro znamo, i nakon što rodi, između ostalog i uskratom društvenih mehanizama koji bi trebali osigurati sigurnost njoj i njenoj djeci. Stoga,
onima na pozicijama moći poručujemo: završni udarac društvenoj solidarnosti neće proći. Zdravlje nije roba, žene nisu roba. Solidarno i glasno za svima dostupnu zdravstvenu skrb. Solidarno i glasno za pravo svake žene na pobačaj. Obilježavajući jučerašnji globalni dan za siguran i legalan pobačaj, još jednom želimo poručiti: rasprava o pobačaju mora se voditi u javnosti, ne u privatnoj sferi. Rasprava o pobačaju ne smije se svoditi na dihotomiju pravo na život, pravo na izbor, jer nas to odvaja od socioekonomskih uvjeta u kojima žene donose odluku o tome hoće li prekinuti ili zadržati trudnoću, jer nas to odvaja od konkretnih materijalnih uvjeta u kojima žene donose odluku o tome, u kojima žene donose odluku o kojima se pravo na pobačaj ostvaruje. Pobačaj ne smije biti sveden na takozvano žensko pitanje. Borba za reproduktivna prava, pravo na prekid, ali i planiranje trudnoće, podrazumijeva i borbu za besplatno, dostupno i kvalitetno javno zdravstvo, besplatno, dostupno i kvalitetno javno obrazovanje i predškolski odgoj, sigurna radna mjesta, solidarne mirovinske i stambene politike, socijalizaciju kućanskog rada. Borba za reproduktivna prava ne smije se svoditi isključivo na pitanje autonomije tijela, jer su reproduktivna prava dio šire društvene reprodukcije, dotoka jeftine radne snage koju žene rađaju, besplatno hrane, oblače, školuju, pripremaju za tržište rada, a u slučaju starosti i bolesti o njoj skrbe i njeguju. Samo tako, zahtjev žene za slobodno odlučivanje o vlastitom tijelu, zdravlju i životu prestaje biti individualan zahtjev, a postaje artikuliran politički zahtjev. I zato u ovom konkretnom momentu, dok čekamo informacije o sastavu radne skupine koja će kreirati novi takozvani zakon o pobačaju, a koji bi prema naputku Ustavnog suda trebao biti donesen do početka 2019. godine, osim očuvanja trenutno važećeg zakona o pobačaju, zahtijevamo besplatan pobačaj, jer zahtjev za legalnim pobačajem mora postati egalitaran, dostupan svim ženama bez obzira na ekonomski i društveni status. Tražimo zakonsku regulaciju priziva savjesti liječnika, liječnica i medicinskog osoblja, jer je prigovor savjesti ključni alat manipulacije s dostupnošću pobačaja u Hrvatskoj. U ovom trenutku 54% ginekologa i ginekologinja u javnim bolnicama poziva se na priziv savjesti. Stoga s pravom tvrdimo da je pobačaj u Hrvatskoj, iako legalan, nedostupan. Zahtijevamo besplatno, kvalitetno i solidarno javno zdravstvo, jer priziv savjesti, liste čekanja, dehumaniziran odnos prema pacijentima, a posebno pacijenticama, nedostatak potrebne opreme i stručnog liječničkog kadra, sve te poluge kojima se urušavaju zdravstvena prava nisu slučajne i uglavnom nisu posljedica nemara ili neznanja. Posljedica su sustavne državne politike kojom se potkopava i uništava javno zdravstvo. I na kraju tražimo destigmatizaciju pobačaja u društvu. Kao važno političko, društveno i zdravstveno pitanje, pobačaj je uvijek bio tema javnih rasprava i to je razlog zašto danas znamo posljedice kriminalizacije pobačaja i stigmatizacije žena, posljedice uvođenja komisija i savjetovanja. O pobačaju danas govorimo ili anonimno ili potiho. Vrijeme je da to promijenimo i da o pobačaju progovorimo glasno, da se solidarno izborimo za besplatan pobačaj i za stvaran izbor.